Ja sam o kratkom vijeku trajanja tada potencijalnog ministra Paladine govorila na samom odboru gdje je on bio predstavljan i predvidjela sam da će se upravo dogoditi ovo što se sada događa. Ništa čudno, otvorena istraga protiv ministra Paladine za nekakve malverzacije i nekakva petljanja sa Rusima, ajde da budemo potpuno otvoreno, odnosno laički da se izrazimo, pa to je Andrej Plenković, to je njegov izbor. Njegov su izbor oni ljudi koji imaju prste u pekmezu. I to je sve. Dakle, mislim da percepcija javnosti koja govori o tome, odnosno percepcija koju su mediji stvorili da oporba samo kritizira i da sve što govori je da govori o korupciji HDZ-a, naprosto nije problem oporbe nego problem tog HDZ-a koji se nikako da više kloni te korupcije. Dakle, njima je to u genetskom kodu. Oni čak i članove, odnosno članove svoje vlade koji nisu članovi HDZ-a pomno biraju, dakle njima je osnovni kriterij da neko mora imati prste u pekmezu. Ko se još u Hrvatskoj čudi ministru Paladini? Odnosno slučaju oko ministra Paladine, nitko. Ja nisam vidjela, mislim da je samo jedan portal prenio to, nisam sigurna je li se to baš uhvatilo kao priča. Zašto? Jer smo svi već navikli. Dakle, medijima je to postalo već ono, jedna od priča next, ajmo next. Dakle, ja sad čekam i ostale ministre, da se i ostalim ministrima otvori istraga, jer naprosto je nemoguće. Doslovno, znanstveno dokazano, ako hoćete, da u HDZ-ovoj vladi može sjediti pošten ministar sa integritetom koji nema umočene prste u nekakav kriminal, koji nije sebi sredio nešto koristeći položaj i ovlasti, koji nije sklopio poslove sa državom i sklapa ih i unapređuje te poslove za vrijeme dok je ministar, govorim naravno o Grliću Radmanu, koji nije propustio upisati 2 milijuna eura, jer eto, to je život, kaže. 5 godina čovjek, odnosno 5 puta uzastopno, kad je imao mogućnost ažurirati imovinsku karticu, kaže to je život. Ne, život je onaj prosječni život građanina, prosječnog građanina koji danas razmišlja što će sutra ručati, jer mu to plaća ne omogućuje. To je život, a ne 2 milijuna eura, ko zna gdje. Možda u džepu, a možda u nekim drugim pekmezastim kombinacijama.